Pozdrav i dobrodošli u Osvrt. Danas se bavimo jednim glazbenim spotom. Radio sam filmove, radio sam serije, a ovo je jedna ideja koja me kopka već neko vrijeme. Gledam one spotove na MTV-u, prekrasni su mi i volio bih malo više i taj dio iskomentirati. Međutim, nećemo sada raditi MTV. Za početak sam se odlučio na jedan spot od domaćeg, odnosno regionalnog youtubera Bake Praseta. Bake Prase, Baka Praseta... Ispravite me ako griješim Uglavnom, prošli tjedan ovaj video je bio na broj jedan trendinga e, balkanskog youtube i u tom smislu zaslužuje nekakvu pažnju. I volio bih ga malo iskomentirati s vama u e, kinematografskom e, smislu. Znači, onaj glazbeni dio neću se posebno obazirati na to jer mislim da nisam dovoljno kompetentan za to. Mislim, nisam ja dovoljno kompetentan ni za video, ali to je jedan, jedna druga tema za razgovor. Uglavnom, malo da objasnim o čemu je ovdje riječ. Naime, kada je YouTuber vrlo popularan? Neminovno dolaze i hejteri. Po tome ja znam da nisam popularan, nema hejtera. Na mom kanalu vrlada jedna prekrasna atmosfera, a za to ste zaslužni prvenstveno vi. I zato vam hvala ovom prilikom. Uglavnom, kad se skupe ti hejteri, kad oni dosegnu jednu kritičnu masu, onda YouTuber, po nepisanom svetom YouTuberskom zakonu, je dužan ispostaviti takozvani distrek. Dakle, to je jedan glazbeni uredak, pokalno glazbeni uradak gdje on u biti hejta hejtere. Odnosno, pokazuje im kako su oni i bez veze i kako je on super cool. I to e, neminovno povlači sa sobom nekakav oblik fleksanja, odnosno samo hvale. Može? Ok. Ja isto trudim se taj lingo, odnosno terminologiju pohvatati, ali ne ide uvijek iz prve. Uglavnom, ako neko glupost kažem umeđu vremenu, slobodno me ispravite u komentarima i naravno vaše mišljenje o spotu jako me zanima. Vjerujem da će biti zabavno to čitati i raspravljati poslije. Uh, tako da, evo, uh, uglavnom, o tome se otprilike radi. Znate sad okvir priče i sad možemo ući u spot. Pa krenimo. Op, op, op. Ono, Lamborghini prvi kadar. BAM! Bam. Yeah. Ovako. Ok, e, za početak jako dobro. Znači imamo, e, šta smo dobili ono? Imamo Lamborghini, Lamborghini, imamo e, Rolex, imamo Porsche, imamo curu u vrućim hlačicama, idemo dalje. Ja, da se, sam, ja sam. Bile su i neke tenisice, jel da? Sad ne znam, ono, nemoj si slikat ja imam skupe tenisice, ako su te tenisice skupe, ne izgledaju mi baš skupo. I ova kapa Supreme mi baš nije jasna, je to neki poznati brend ili samo piše Supreme kao on je Supreme, pa zato stavlja. Jer ako kapa ima, ono ne znam, ako košta 70 eura, nije fora. Više manje svako si može kupiti takvu kapu jednom u životu, a ti ako nemaš kolekciju tih kapa i tenisica, nisi fora. To nije pravi flex. A ti jesu. I, I sad ajde, sad isto možda, o tome ćemo malo kasnije. Međutim, vidite ovaj grijeh ovdje, vidi ovo nebo. Jel kućite šta ovdje ne štima. Znači, prvo bez veze si trošio vrijeme izrezujući ovo nebo da bi stavio ovo ružno iza što ima jako nisku rezoluciju. Znači, to je nekakav sample koji nisi bio voljan ni platiti nego si uzeo besplatnu verziju koja je obično dolazi u niskim rezolucijama i zalijepio to tu. A mogao si to vrijeme iskoristiti puno pametnije. Nego na to. I ako niste primijetili, naravno, majstor je stavio i svoj logo, jer nije dovoljno što je u kredicima za, za spot, nego još i svoj logo staviti ovdje. To se tako ne radi. I u tom smislu, ovaj set je općenito dosta onako siroti. To je nekakvo parkiralište prazno i to lažno nebo koje ružno izgleda i on sa svojom majicom, nativni marketing, to poštujem, to mi se sviđa, to ću i ja je Bog da jednog dana. Ajmo dalje. Postajam svemir da sam nasa Vaš život to crna rupa Prazan Da dujete kao javi Ove tranzicije nisam baš preveliki fan Ali ajde, o ukusima se ne raspravlja pa... Ali nisam fan Ne djeluje mi dovoljno skupo, ne djeluje mi dovoljno fleksi Zamolio bih da se ni ove glička tranzicije isto. I cura je lijepa, očito, zašto ne gledamo više cure? Mislim, svaka čas njemu, ja znam da je on zaštitno lice kanala i sve to, ali ženske dobro prolaze na internetima, pa iskoristi to još i više. I zašto je samo jedna? Zašto nisu četiri? Ovo je veliki auto, misliš da ona jedna sama može ovaj auto oprat u razumnom vremenu? Ne, još su tri trebale ovdje. Svaka u svoji boji, svaka sa svojim faktorom. Okej, okay. Ali respekt za majice, to bi ja tako radio. U, ovo ovaj je moj omiljeni kadar u cijelom spotu. Znači, vidite ove linije, ove leading lines, takozvani. Znači, on ovim nogama usmjerava nas na njegovo lice i cijeli kadar se onda lijepo ovaj, orijentira točno na njega. Sad ne znam da li ima jako dobro kinematografa koji mu je rekao da to treba tako napraviti. Je li on možda taj genijalni kinematograf ili je on to tako instinktivno i opet kada ima smisla jer na jednom mjestu mnogi fleks. Imamo neke tenisice koje očito nisu prljavštine vidjele. imamo sat koji je očito Rolex. Imamo taj, na ovo sam stvarno ljubovoran, e, zlatni play button YouTube koji dobiješ za milijon followera, odnosno subscribera. I ovo je njegov Porsche kojim se hvali. I to je u redu. Ajmo dalje sad opet tranzicije i opće rad kamere ono sve na gimblu sve rukom <sighs> nije ne izgleda skupo ne izgleda fleksi jeftino izgleda gledaš, ej, nije lako biti ja, ali je jako ste... ovaj kadar uf, tenisice ne znam

Recimo, ova pjena šta ste tu vidjeli, šta nije bolje da smo to vidjeli, da se to malo po ovoj curi slijeva. Prepostavljam, nadam se da je puno ljetna, jer u suprotnom, mislim da ne bi smjela ni biti u spotu. Ali dobro. I sad dolazimo do jednog detalja koji je ono baš... Baha. Spot je 30% gori radi toga. Znači, šta vi vidite u ovom kadru? Što je problem? Ne možeš asocirati sebe kao neku flex mašinu sa jeftinim švedskim namještajem ovoj znak Ikea to je trebalo maknuti. I to se moglo maknuti, a ne neka tamo lažna neba stavljati u kadrove. Znači, ovo se vrlo elegantno da uklonit, nisi uklonio, znači to je prekršaj od strane montažera i čudi me da baka prase to nije sam uočio. Uopćenito, ovaj cijeli set je meh. Ako već želiš dobru lokaciju, budi baja, rentaj aerodrom i zamoli ih da ti sad vremena puste tamo da snimiš svoje. I bit će još veća fora, bit će neki avioni oko tebe samo kažem. Ajmo dalje. Nemam ništa protiv Ikea, samo to mislite. Ja imam, moj stan pun Ikea namještaja. Ovo je armar koji gledate u mojim live to je iz Ikea. Dobro sam prošao, odlično sam prošao. Imam još par stvari tamo. Ali ono, ovo je pak baka prase. Miljon i dvesta hiljada subscribera, ne? Jeste gledali spot od stanije, glavni akteri? Ako niste, bacite oko. Znam da zabranjuju pso, psoke na Facebooku, na YouTubeu, pardon, ali s druge strane dozvoljavaju spotove kao što je stanijin. I nisam baš siguran šta da mislim o tome. Bacite oko, znači stanija glavni akteri, nema na čemu. dođite, sad ali trenutno ne čujem jer je brojim Gubite sate dok pljujete brata jer moja budućnost je bogata ko zlata Ulazim u kola pa im spor, riba vidi se na kost molim vas možda sam prost, ali ne sretavam to već sam što sam pro kako hoćeš zovi me, o meni pišu sve novine O tebi pišu sve novine ja u glasu Istre o tebi nisam ništa nikad pročitao. A bome nije ni novi list puno drugačiji. Tako da pazi šta pričaš. Ovo bi i ja napravio. Da imam milion followera, vozio bi taj play button na suvozačkom sjedalu i niko ne bi mogao sjediti tamo. Tu ga, skroz ga razumijem. Ajmo dalje. bi kukurca da mi sudite, izvijte Instagram i rušite, možete da ga pušite. Ludi ste, razumite da mogu da vas učite, na stranje ove učitelja sada mrš. Vidiš i ne da ovdje koliko zimne mi ime, to su sitne Šta da radim, će milioni Stark Tony Stark e, Tony Svi znamo da je Tony Stark milionaš, tako da ono Šta ja ti kažem Znam da se ne rimuje, ali za, Zašto gađaš samo milijune Zašto gađaš tako nisko? Misliš da bi Tony Stark došao na ovo što je Da nije da je gađao tako nisko i da je imao starog koji mu je napravio firmu od ne znam koliko milijardi dolara. Ajmo dalje. Ej, i Poni i roli. Najbolji drugari. Um, dobro. Fora. Ne. Mislim. O tom malo poslije. Ok. Uh, za kraj pár Znači, hvala, svim, hvala, hvala svima koji ste došli do ovdje sa videom. vam čast, trebalo je to izdržati ovdje. I hvala mojim uh, donatorima na PayPalu i Patreonu. Vi ste divni ljudi što mi omogućujete da ovaj, radim ovakav sadržaj. Ako vam se ovo nije svidjelo što sam napravio, slobodno mi to javite u komentarima. A ako je, nagradite me lajkom. Možete me i kazniti lajkom, neki to isto rade. Uglavnom, što se ovog spota tiče, kao flex, što se um, rekvizita tiče, super. Imaš sve što ti treba. Imaš Lambo, imaš Porsche. Ne vidimo ih jednom u istom kadru. Zašto? Ne znam. Trebalo je. E, imaš lijepo curu. Trebalo ih je po meni biti još. Rolex sam po sebi je ok. Bilo bi veća fora da ih je 3-4. Tenisice da ih je pun ormar. I ova kapa. Još uvijek nisam siguran šta je s tom kapom. Napišite mi u komentare. Stvarno nisam upućen. Općenito, Cool stvari, međutim, produkcijska spo, vrijednost spota ti je jako slaba. Ovo je snimano sa jednom kamerom, na vjerojatno nekom gimblu i montaža je bila usmjerena na krive stvari. Zato bi ja volio da se to e, drugi put napravi e, bolje, jer ja znam da ti to možeš. Baka prase, ako ikad budeš pogledao ovaj video, čisto sumnjam. Tako da, ja vjerujem u tebe. Vjerujem da će biti e, još uspjeha, doći će još hejtera i onda će doći još materijala za novi diss track. I nadam se da ćemo onda dobiti video koji će biti malo produkcijski na višoj razini. Jer, fak, ti si jedan od top youtubera na Balkanu. To jednostavno pita da se radi skupo i kvalitetno. Tako, eto, to je to. To je mojih 5 centi. Vi mi vaše mišljenje o ovom spotu napišite u komentare. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala lepa, lako naći.